Braći i sestre, postoji jedan demon, jedan zloduh ili nečisti duh koga je teško istjerati iz naše duše, iz našega srca. A taj demon se zove, demon ili zloduh, bludnosti. I sad ako čovjek ima tog zloduha bludnosti u sebi, onda taj zloduh u njegovom životu donosi veliki nered. Na duhovnom području, psihološkom, na fizičkom području, mentalno i tako dalje. Dakle, taj zloduh, taj demon čovjeku nudi užitak zapravo, a ne radost. I on jednostavno se ne može nikad zasititi. I užitak vrlo brzo prođe. I taj, braći i sestre, taj demon je jako prisutan danas u svijetu, među mladima pogotovo i tako dalje. Jer đavao zna gdje je čovjek slab, na tijelo, i on preko tijela želi doći do duše. Zato danas mnogi mladi žive prije braka, žive nevjenčano, dakle imaju odnose prije braka. I ako se ide u prije brak, predbračne odnose, to je onda, dogodi se velika ruševina u braku. Oni koji žive prije braka, kao posljedica toga u braku je ljubomora, svađa, preljub, nema se djece, rađaju se bolesna djeca, rastave i tako dalje. To su sve posljedice zapravo grijeha prije braka. I to je taj zloduh zapravo. I taj zloduh, on potiče na preljub, na to da ljudi idu u homoseksualizam, na pornografiju, prostituciju, pedofiliju. To je zloduh, dakle, bludnosti koje ljude potiče i mlade, sve ostalo, da tako se radi. I onda se zna dogoditi da čovjek lako opravdava zapravo taj grijeh, pa onda čuli smo i mi koliko puta kad kažu ljudi, pa čovjek je od krvi i mesa, svaki čovjek je od krvi i mesa i tako dalje. Ali mi smo zaboravili zapravo ono da smo mi slika i prilika Božja, da smo stvoreni na Božju sliku i priliku. Tako nam stoji na prvoj stranici Svetoga pisma, i da je naše tijelo hram Duha Svetoga. I sad, braći i sestre, kako mi možemo istjerati tog zloduha iz naše duše, iz našeg srca? Da ne činimo te pogreške u životu, da ne činimo te grijehe tijela. Evo, svojom snagom mi ne možemo se osloboditi, svojom voljom, svojim sposobnostima, treba nam Božja snaga, Božja sila. Treba nam egzorcizam, zapravo. Jaka vjera, čuli smo u evanđelju da apostoli nisu mogli istjerati tog duha bolesti jer nisu dovoljno vjerovali. Znači, treba vjerovati, i svaki onaj koji ima te zloduhe zapravo mora se odreći najprije. Ako se ne odrekne, onda teško je se osloboditi. Bez euharistije, bez ispovijedi, bez svete pričesti, bez postova, bez dubokih molitava, teško je, braći i sestre, pobijediti i istirati tog zloduha iz našega tijela, naše duše, iz našega srca. Evo, mi ćemo slaviti za par dana jednu sveticu koja se zvala Sveta Klara. Pa molimo Svetu Klaru da nam Gospodin udjeli čisto srce i kreposno tijelo. Jer samo oni koji imaju čisto srce, koji imaju kreposno tijelo, koji su gospodari svoga života, svoga srca, oni mogu kušati Božju blizinu, Božju prisutnost.